Jesi primijetio kako u filmovima, serijama i tako, to uvijek koriste iste kadrove? Znači, mi uvijek znamo o čemu je riječ, mi znamo da on priča s tom osobom, mi znamo da se on obraća toj osobi, da su te dvije osobe u komunikaciji. Da, pa kao i u razgovornom svijetu, u filmskom svijetu, također postoji neki jezik kojim se pokuša prepričati neka priča ili prenijeti neka informacija. Recimo, kada snijemo dijalog, imamo tri osnovna plana kamere. To su dvoplan, plan i kontraplan. Dvoplan nam daje nekako prostorno određenje i gledatelju daje ideju o našem međusobnom odnosu. Plan nas uvodi pobliže u radnju te naglašava ekspresije i emocije sudionika. Dok kontraplan pokazuje perspektivu druge osobe u razgovoru. Kao što ne smijemo vaditi karte iz džepa, ne smijemo ni preći liniju rampe. Rampa je zamišljena linija između dvaju sugovornika. Proteže se u smjeru njihova pogleda, te ako ju pređemo, dobivamo dojam da su sugovornici zamijenili mjesta. I budemo još jednu. S tobom više nikad.